Jedna od mnogih kontroverznih teorija o životu Michaela Jacksona je i ona o izbjeljivanju kože. Jasno se vidi razlika boje kože Michaela na samom početku karijere i boje kože početkom 90-ih. Je li on stvarno koristio neke preparate za izbjeljivanje kože? Je li to posljedica mnogih plastičnih operacija koje je napravio tokom života? Ili nešto treće? Michael je u intervjuu 1993. prvi puta izjavio da boluje od prilično nepoznate bolesti koja se zove vitiligo. To je bolest koja uzrokuje gubitak pigmenta kože, te zbog toga dio kože koji je zahvaćen bolešću postaje bijele boje. Bolest je slabije vidljiva na ljudima bijele puti, dok je naravno jako izražena kod ljudi tamnije puti. Michael je jako dugo skrivao bolest od javnosti koristeći šminku kako bi prekrio bijele mrlje. Njegov zaštitni znak, bijela rukavica, zapravo je bio jedan od načina na koje Michael skrivao bijele mrlje na rukama. Kako se bolest postepeno širi po čitavom tijelu, bilo je jasno da više nema smisla koristiti tamnu šminku za prekrivanje bijelih mrlja. Michael je napravio ono što rade mnogi koji su suočeni sa istom bolešću. Počeo je prekrivati nezaraženu kožu bijelom šminkom kako bi izjednačio boju kože. A kako koža postane jako osjetljiva na sunce, Michael je uvijek morao nositi duge rukave, šešire i suncobran kako bi se što više zaštitio od sunca. Iako mnogi teoretičari zavjere još uvijek tvrde da je Michael lagao da boluje od te bolesti, da se sramio svoje crne kože, te da je koristio razne preparate kako bi postao bijel, bolest je potvrdio dr. Christopher Rogers, patolog koji je napravio autopsiju Michaelovog tijela. Ako želite saznati nešto više o vitiligo bolesti, link se nalazi ispod videa. Kao i uvijek, lajkajte, šerajte i ako još niste, pretplatite se na naš kanal. Hvala!